Draga braćo i sestre, dragi vjernici, danas možemo progovoriti o temi davanja imena. Svatko od nas ima svoje osobno ime. To je ono ime koje su nam dali naši roditelji pri samom rođenju, odnosno na našem krštenju. I to ime koje nas označava i kaže se tamo, Isus jasno kaže, ja sam te zazvao imenom. Ja sam te upisao u svoje dlanove. Zato je poželjno davati djeci dobra imena, biblijska imena. Ona imena koja su u našoj tradiciji i tradiciji našeg naroda, ali na poseban način kršćanskoj tradiciji. Evo meni dolaze neka imena koja su uvijek lijepa i tradicionalna. Luka, Petar, Jakov, Josip, Šimun, Marija, Elizabeta i tako dalje. To su uvijek jedna lijepa biblijska imena. A danas vidimo da ljudi dosta, kada daju imena roditelji svojoj djeci, pod navodnicima daju čudna imena. A daju se imena koja i ne postoje, imena koja se izmišljaju, imena koja predstavljaju neki simbol, neki logo, neku firmu, neki uspjeh, nešto što nema u konačnici veze sa samim imenom. Ime je znak, ime predstavlja osobu. I zato je vrlo važno da ime bude dobro ime, plemenito ime. Jer u tom imenu osoba će živjeti cijeli život. Mi ćemo je znati po tom imenu. Zato Ivan Zlatousti upozorava nas kršćane. Mi često možemo davati, na primjer, imena po svojim mrtvima. Po baki, po djedu, prabaki i tako dalje. No Ivan Zlatousti kaže da mi imena ne smijemo davati po našim precima. Evo, koliko god nama to čudno zvučalo, jer to je bio poganski, rimski običaj da su oni uzimali imena po svojim precima. A kaže Ivan Zlatousti da mi moramo davati imena po svecima, po uzorima. I sad daneš ime djetetu Ante po svetom Anti. I onda dijete raste sa svojim imenom. Jednoga dana dijete počne ispitivati to ime i svoga sveca. I tako ime te potiče da ti budeš svet kao što je bio sveti Ante, sveti Franjo, sveta Bernardica, sveti Dominik, sveta Terezija, sveta majka Terezija itd. Evo, to je kršćanski običaj kojeg možemo pronaći u svetog Ivana Zlatoustog, a to znači dati ime po svecu, učiti dijete od malena da mu sveci budu uzor, a ne neke zvijezde ovoga svijeta, ovi krivi ideali koje mi danas često živimo. Zatim u Otkrivenju se tamo kaže da će nam Bog dati jedan bijeli kamen i na njemu će pisati naše novo ime. A šta to znači? Ivica Raguš, teolog, donosi jedno lijepo tumačenje gdje on kaže, nama je naše ime često usko, malo, i nama su roditelji dali ime u onom trenutku kad nas nisu poznavali, nisu uopće znali tko smo mi, a samo nas Bog pravo poznaje. I onda, na primjer, on kaže na jednom osnovu primjera ovo, kad mi nekoga volimo, mi mu tada tepamo. Evo sad, na primjer, vaša se žena zove Marija i nama je malo da je zovemo Jesi Mario, nego mi je želimo tepati, zato mi kažemo sunce moje, zlato moje, oko moje, suzo moja. To znači mi sami pokušavamo znaći neko ime koje će obuhvati tu osobu. Neka nam nije dovoljno samo to ime osobe. Evo tako i na taj način Bog će jednoga dana nama, kad dođemo u vječnost, dati ime koje nas potpuno obuhvaća, a ime koje znači milina. Evo, to je to tepanje nama. Bog će nama tepati kroz to ime. Ali tako isto, na primjer, kad je i suprotno, kad je mržnja, ljudi kad se mrze, oni se onda ne zovu imenom, nego jedni druge zovu pogrdnim nazivima, vrijeđaju se. Kao što ljubav izmišlja još ljepše ime za tebe, sunce moje, zlato moje, tako mržnja izmišlja još gori nadimak za tebe. Evo, neću spominjati
pogrdne nazive, a mi znamo kako ljudi jedni drugima govore kad se ne vole, kad se mrze. I evo, to je možda bit, čekati to novo ime, ime koje će biti punina našega života, kojeg će nam Bog jednoga dana dati u vječnosti. I čuvajmo se poroka, opasno je kad neko dobije nadimak na osnovi svoga poroka, pa neko pije, onda kažu za njega on ti je pijanac. Više ga ljudi ne zovu imenom, kao Petar, Luka, Ivan, nego porokom, on ti je pijanac, a on ti je lopov, ma on ti je kradljivac, on ti je bludnik, ma on ti je prevarant. Evo, ne dopustimo da naš život i naše ime tako padnu nisko u blato, da nas ljudi umjesto imena zovu po našim porocima. Zato je važno se boriti za ime. Ime je svetinja, ime je svetost. Jednoga dana Bog će nama dati još ljepše ime. On će nas sam nazvati imenom. Zato je on i svoga sina riječ nazvao Isus. To je Bog rekao Josipu, ti mu nadijen ime. Koje ime? Isus spasitelj. Evo, Bog je zapravo tepao u tom imenu. Zato Božje ime Isus Krist je milina Božja. Bog se u tom imenu, najljepše ime koje je Bog smislio za svoga sina je Isus. Bog je nazvao to ime takvom jednom ljepotom. I sad zamislite što ljudi čine kad psuju to sveto ime. Sad zamisli, ti imaš nekoga koga voliš i od miline ga zoveš sunce moje, i netko to što ti voliš od miline što si nazvao, netko to psuje. Kako bi to tebe vrijeđalo, a kamoli Boga? Evo, zato ime Isus je divno ime, prelijepo ime, to je punina, on je spasitelj. Bog se izrekao u Isusu, Bog je poslao svoga sina, da nam njegov sin, Isus Krist, objavi tko je Bog Otac. Evo, zato ime nad svakim imenom, Isus, ime nad kojim će svako prignuti svoje koljeno, to je najljepše ime na svijetu, to je punina. Punina svih imena je punina Isus. A naše ime će jednoga dana biti punina kad dođemo u vječnost, kad nas Bog nazove još boljim imenom. Ali mi smo na zemlji nazvani imenima po svecima, a ne poganskim imenima. Zato čuvajmo svoje ime, nemojmo ga ukaljati, ali dajmo svojoj djeci dobra imena, da bi imali i dobre živote.